Pa tako je, sa Rumunjskom prije mjesec dana smo odigrali dvije tjesne utakmice na knap, reklo bi se na loptu dvije, otišle na stranu Rumunjki koje će biti pobjednice skupine. Mala žal za tim, međutim bile su to dvije otvorene utakmice. Sad imamo završnicu kvalifikacija za Evropsko prvenstvo sa Grčkom, prva i važnija utakmica u srijedu, jedna borbena ekipa koja sigurno traži mogućnost plasmana na Evropsko prvenstvo, da li kroz drugo mjesto, da li kroz jedne od najbolje treće plasirane. Čeka nas ozbiljna utakmica gdje je kvaliteta apsolutno na našoj strani, gdje trebamo biti motivirane sa ovim jednim treningom kojeg ćemo imati, što kvalitetnije se pripremiti i ovo što smo napravili za sami uvod treninga i sastanke. To su dvije zadnje utakmice sa Bosnom i Hercegovinom i naša prva iz Hrvatske. Trebalo bi biti dovoljno da vidimo kako i što igraju, imaju dobru vanjsku liniju, imaju dobru golmanicu, međutim razlika u kvaliteti je ipak na našoj strani, bez obzira što igramo na vrućem terenu, što oni vide neke svoje šanse. Mislim da ćemo odigrati dobru utakmicu koja bi trebala ta igra biti dovoljna za pobjedu. Da, u ovom trenutku je ona sezona, rekao bih, u svom piku. Kakva je situacija s curama? Vjerujem da ste razgovarali sa svima njima, ali kakvih poteškoća s ozljedama? Da, bilo je pozvano 19 igračica, otkazali su zbog ozljede Ivana Kapitanović i Malec. Ostalih 17 su ovdje, nije se žalio nitko za neke povrede, s tim da je Katarina Ježić imala sinoć utakmicu, težak put noćas, tako da ćemo vidjeti, malo poštediti na ovom treningu. Sutra je čeka put natrag. Sami završetak sezone, naporan je ritam po klubovima i trebat ćemo i tu malo imati osjećaja u rotacijama i u samoj minutaži. Tako da imamo na raspolaganju u ovom trenutku 17 igračica, dvije vratarke i 15 igračica. Bilo bi lijepo ove završnicu ovih kvalifikacija obilježiti sa dvije pobjede i u dobrom raspoloženju se rastati ovo ljeto. Svakako, ja mislim da hoćemo to napraviti. Kolege? Imamo na popisu dva nova imena, odnosno Lara Burica vratila je tako nakon ozljede. Kako ste zadovoljni s njihovim formama, mislim se da je stečen s tih pozdravlja. Pa kad ste izbornik reprezentacije, trebalo bi biti da gledate koje su igračice u formi. Tako je u ovom trenutku, na prošlom okupljanju sam imao dva desna krila iz svog kluba, što mi je ono svaki dan na pogled, rekao bih. Nikolina Zadravec je u zadnje vrijeme malo se mučila sa formom. Lara Burić odigrala dobro za svoj klub sa velikom minutažom i samom logikom sam napravio tu rotaciju. I koga ste još pitali? Lara Burić mi se nakon ozljede. Da, Lara Burić. Ona je nova, ali zapravo povratnica. Da, ona je povratnica, mislim već je bila u reprezentaciji na svjetskom prvenstvu, tako da je, zahvaljujući dobrim igrama u klubu, u zadnje vrijeme i velikoj minutaži izborila svoje mjesto natrag.